Pozdrav svima i dobro jutro i dobrodošli u još jedan video na mom YouTube kanalu Izgubljeno znanje. Ja sam Helena Schlachter, magistra prirodne medicine i autorica, evo sad već brojnih knjiga od kojih najčešće koristite Izgubljeno znanje 1 i 2. I danas, evo ovaj prvi video koji ćete slušati, tema mu je ono što većinom svima bude najčešće pitanje, a to je kako ispravno raditi protokole. Evo, većina vas kada kupi knjige, znači knjige ako želite uzeti knjige, knjige su dostupne preko izdavača Omegalen na njihovoj web stranici, to jest u web shopu izdavača koji šalje knjige svugdje što se tiče Hrvatske, s tim da u Hrvatskoj možete platiti pouzećem, ali šalje knjige također i u sve okolne zemlje, više manje sve zemlje na svijetu. Knjiga nam je otišla, bezbroj knjiga otišlo za Ameriku, Australiju i tako, svugdje, stvarno svugdje idu. Također brojne knjižare diljem Hrvatske također drže moje knjige, možete popis naći na internetu ili zatražiti od izdavača da vam da popis knjižara ako vam je tako draže. Što se tiče BiH, knjižare Nova drže moje knjige i također šalju po cijeloj BiH, s tim da knjižare koliko znam se nalaze u Mostaru i u Sarajevu. Ali također možete naručiti i šalju svugdje. I sad najčešće pitanje bude kada dobijete knjige u ruke ili kada poslušate malo YouTube videa o samim počecima i evo o samim protokolima i kada vidite protokol koji je za vaše stanje ili je za vaše simptome, onda okrenu pitanja kako sada sve ovo komponirati u svakodnevni život i kako uopće raditi protokol. Pa prvo, što se tiče samih protokola i razloga zašto uopće postoji jedan protokol, je to što više manje svi smo postali svjesni da prehrana je temelj ljudskog zdravlja. Prehrana je temelj, to je kao da gradite kuću, kada gradite kuću na pijesku, što bi bilo, ne znam, uzimanje nekakvih farmaceutskih pripravaka, kao recimo dijabetes mogu navesti kao jedan primjer problema koji se događaju ili simptoma ili bolesti koje se pojavljuju ako se hranite loše. Loše znači neprilagođeno za nas ljudsku vrstu. Mi s vremenom nekako smo akcent dali žutim, ljubičastim, zelenim i ne znam kakvim crvenim pilulama, a zaboravili smo što znači jesti zdravo. Evo, dokle dolaze nutrijenti da bi naša tijela, ljudska tijela mogla uopće funkcionirati. Jer za razliku od nekih možda vrsta životinja koje su sposobne proizvoditi mnoge vitamine u svom vlastitom tijelu, mi ljudi, sisavci općenito, mislim ne svi sisavci, ali mi ljudi da, nismo sposobni proizvoditi vitamine, sve vitamine u našim tijelima samostalno, potrebni smo unosa ovih hranjivih tvari izvani. Što se dogodi ako ih vi ne unosite? A onda ulazimo u stanje poremećaja koje nazivamo bolest. Što se tiče prehrane, znači kod nas je prehrana dobar temelj za dobru kuću. Ako se želite oporavljati, to je korak broj jedan koji radimo. Mnogi ljudi već na ovom prvom koraku se sapletu i bude im jedan napor zaraditi protokol, zato što mi ljudi, pogotovo odrasli ljudi, jako teško mijenjamo navike. I ako ste vi navikli ujutru jesti, ne znam, krafen s čokoladom, da li tako vam započinje dan, ili radite takav posao da fast food vam je jedina opcija, a morat ćete se malo potruditi i ovo činjenica jest da promjena života, ali svaka promjena života zahtjeva određeni trud. Ako malo bolje pogledate, a ne postoji ništa u životu, tko može reći da je postigao nešto u životu, a da nije uložio određeni trud?
Najčešće čak i kad se stvori predaju u nasljedstvo, imamo iskustvo da većina onih koji nasljeđuju stvori od roditelja za koje se nisu trudili, a to nikada ne završi dobro. Cijenimo samo ono za što se moramo potruditi, tako da na jedan način svaki trud je nagrađen. Moramo proći određeni trud ako želimo dobre rezultate. Tako i što se tiče protokola. Znači, sama riječ protokol podrazumijeva da se sastoji od različitih dijelova i da znači jednu promjenu. Tako da, kad sam već spomenula dijabetes, mi svi znamo da dijabetes je bolest koja ima problem sa razinom šećera u krvi. Međutim, još uvijek vlada jedna zabluda u službenoj medicini, kako dijabetes inače dobiju ljudi koji se hrane sa jako puno industrijskog šećera. Međutim, nije šećer ono što je razlog za dijabetes, već je to prehrana s visokim udjelom masnoća i postoji nekoliko razloga za to. Prvo, visoke razine masnoća u krvi stvaraju jedan veliki pritisak na jetru, na gušteraču, nadbubrežne žlijezde, a jetra, gušterače i nadbubrežne žlijezde su inače odgovorne za upravljanje razinom šećera u krvi. I sada, kada vi unosite jako puno masnoća u svojoj prehrani, jetra je ta koja snosi teret obrade masti koje unosimo, tako da sve ove dijete s visokim udjelom masnoća, ono što naprave jest zapravo da učine jetru tromom, i učine je na jedan način nesposobnom pohranjivati i oslobađati glukozu. Što je glukoza? Glukoza je šećer. A? Jetra da bi mogla iskoristiti bilo koju vrstu šećera, taj šećer mora se pretvoriti u glukozu, se pretvara zatim u glikogen da bi mogao ulaziti u stanice. I onda kad su razine masnoće u krvi jako visoke, a vjerujte mi da razine, da bi se povećale razine masnoća u krvi, mi mislimo da povećanje razine masnoća u krvi se događa ljudima koji, ne znam, za bar jedan obrok dnevno jedu svinjetinu, utapaju se u pršutu, sirevima, jedu ogromne količine majoneze, hrane se sa hamburgerima, pizzama i hot dogovima i tako, uništavaju se sa čokoladom ili nekakvim, ne znam, drugom hranom koja sadrži visoki udio masnoća, međutim ne. Znate koliko imamo vegetarijanaca koji nam dolaze na protokole bolesni? Vegetarijanci, znači vegani i tako, i onda dođu zbunjeni jer oni vjeruju da se hrane zdravo, evo, ne jedu meso, izbjegavaju životinske proizvode, trude se jesti što više povrća, voća, orašastih plodova i na kraju dođu bolesni i nije im jasno zašto. I onda ih ja pitam, dobro, ajde recite mi kako vam izgleda doručak, ručak, večera među obroci. Ha dobro, za doručak jedu nekakav kolač napravljen od oraha, od ne znam, indijskih oraščića i tako. Za među obrok grickaju druge vrste orašastih plodova pomiješane sa grožđicama i tako. Za ručak opet bude nekakva pasta sa umakom od orašastih plodova. Onda za i tako, za drugi među obrok, ako jedu voće, uvijek je pomiješano s nekim orašastim plodovima. Uvijek su tu orašasti plodovi, orašasti plodovi, orašasti plodovi. Zdrava ulja oslanjaju se puno na korištenje zdravih ulja u prehrani i tako, misleći da je to ono što je ključ zdravlja. E onda ono što se dogodi jest da razviju simptome zbog kojih završe kod nas. Jer nije problem toliko u šećerima koliko je problem u masnoćama. I kad su razine masnoće u krvi visoke, pa bilo da to dolazi od orašastih plodova ili od zdravih ulja, nadbubrežne žlijezde moraju preplaviti tijelo adrenalinom. I to je nešto što je prirodan proces. Znači, mi kada unesemo puno masnoće u tijela, nadbubrežne žlijezde krenu raditi odmah da bi pomogle popraviti nered i onda izbacuju ogromne količine adrenalina.
Iako to povećava probavnu snagu kako bi pomoglo premještanju ove masti kroz naš sustav, višak adrenalina se troši na gušterču smanjujući sposobnost gušterače da proizvede dovoljno inzulina kako bi razine glukoze bile pod kontrolom. Jer tijelo je poput jednog stroja, nije da ovako radi slučajno. Pa se funkcije u našem tijelu događaju, evo, slučajno. Ne postoje točno određeni mehanizmi na koji, pomoću kojih naša tijela rade da bi mi mogli živjeti. I to su zakoni koje je Bog unaprijed utvrdio i ne može se dogoditi da se mijenjaju nekome po želji. Tko od nas može učiniti da vi svjesno usporite si rad srca ili svjesno si spustite tlak ili svjesno si, ne znam, kažete jetri, izdate naredbu, sad se očisti. Ili ne znam, ne rodi vam jedan bubreg pa zatvorite oči i kažete bubreže molim te proradi. Aj probajte, nećete dobiti ništa. Zašto? Zato što naša tijela rade već po zakonima koje je netko utvrdio kad nas je stvarao i to je nepromjenjivo. Službena medicina od kad je nastala, a službena medicina je nastala prije nekih 200-tinjak godina, či do tada ljudska vrsta preživjela bez službene medicine, ruku na srce, ovo je sada činjenica iz povijesti, je ono što službena medicina zapravo pokušao cijelo vrijeme napraviti, a to juče sam gledala, ne znam jeste li bili u kinima, Život poslije smrti ili kako se zove. Uglavnom gdje razni znanstvenici i liječnici službene medicine govore o ovom fenomenu kliničke smrti i onome što pacijenti proživljavaju za vrijeme kliničke smrti. I onda jedna od ovih liječnica, ja mislim da je bila neurokirurg ili nešto tako, kaže službena medicina se od samih početaka trudi na jedan način preći smrt, na jedan način zafrknuti smrt ako vam je draže. Međutim, to nije moguće zato što službena medicina može se truditi, međutim, ovi zakoni su već utemeljeni i nitko ih ne može mijenjati. Što nas je dovelo na kraju, tako da i službena medicina živi u jednoj iluziji od kad je stvorena. Ja ne kažem da ne spašava u datim momentima ljudima živote i da nismo napredovali kroz ovih 200 godina i tako, međutim, istina jest da živimo u jednoj iluziji, a to pokazuje ovih 850 stanja i bolesti kojima niti znamo uzrok, niti znamo kako ih liječiti, ne znamo čak ni učiniti da ljudi nemaju simptome i tako, ni farmaceutski pripravci ne djeluju, da dokazi moja grupa od vas 60.000 koji svakodnevno dajete iskustva. Nema rješenja, nema objašnjenja, nema 850 stanja i bolesti 21. stoljeće, pa kada smo se vratili u 12. Eto, tako izgledaju stvari i onda vidimo da svi živimo u jednoj iluziji. Uglavnom, zakone u tijelu ne možemo mijenjati. Kada visoka razina masnoće u krvi spriječava ulazak glukoze u stanice, dobijete inzulinsku rezistenciju i točka. Znači, inzulinska rezistencija, dijabetes nastaje kada visoka razina masnoće u krvi spriječava ulazak glukoze u stanice. Amen. I to je razlog za dijabetes. Dobro, dijabetes tip 1 nastaje najčešće radi ozljede gušterače. Većina ljudi koji se bave boksom, nažalost, dobiju dijabetes 1. Također je izlistan na nuspojavama raznih cjepiva koje djeca dobijaju za vrijeme dječje imunizacije i to je žao mi je na listi nuspojava. I do dijabetesa tipa 1 može doći čak i od trovanja hranom, od jake virusne infekcije, bakterijske infekcije i tako. S tim da dijabetes 2 je baš tipično hipoglikemija i kada razina glukoze pada ispod normalne. I to je posljedica preopterećene i oslabljene jetre i disfunkcionalnih nadbubrežnih žlijezda.
I to je to. I onda kako rješavamo ove probleme? Mijenjamo prehranu, nema drugog načina. Jer malo po malo kada krenete razumijevati sva ova stanja i bolesti što sam se ja potrudila stvarno kroz ovih 10 godina rada, jer meni, ja sam majka dvoje djece ozlijeđenih cjepivima, koja se suočila nažalost sa cijelim nizom dijagnoza kod svoje djece za koje službena medicina nije mogla dati ni objašnjenje ni rješenje. Na kraju sam bila prisiljena sjesti i učiti, ali nije da se ne može, odgovori postoje, samo što treba izići mrvicu izvan okvira, što je na kraju dovelo do činjenice da sam progonjena, maltretirana, na sve moguće i nemoguće načine, ali to je cijena toga kad govorite istinu. Tako da ili prihvatite ovu činjenicu da ćete govoriti istinu i biti progonjeni, ili, ne znam, stojite poput nojeva sa glavom u pjesku i nitko vas ne dirao, izbor je na nama, ja sam izabrala ovo prvo. I to je to. I onda ono što sam mogla vidjeti kroz sva istraživanja i kroz svo učenje u ovih 10 godina, evo možete vidjeti moju diplomu na slici, inače ja ne volim se snimati, nisam tip od kamera i snimanja i tako. I meni to predstavlja ljudi ogromno opterećenje, ko dekoncentrirao me, čini da ne mogu govoriti, ne volim sebe vidjeti na videima i na slikama isprike, da tako da uvijek imate ovakvu nekakvu sličicu za što možete gledati dok slušate. Ovaj put je to moja diploma, ja sam magistra prirodne medicine, znači prvo sam završila za doktora prirodne medicine, a zatim sam napravila magistarski rod i magistrirala prirodnu medicinu. Međutim, bez obzira na područje prirodne medicine, ja sam u ovih 10 godina na jedan način otišla još dalje. Jer znanje koje sam dobila i znanje koje vam dijelim nadilazi čak i znanje prirodne medicine. Tako da ne mogu reći da točno pripadam nekom određenom pravcu u medicini. Ovo što spoj ovoga što ja radim i tehnički spoj učenja mentora koje sam imala, za sada na svijetu mislim da jedina ja sam koja ovo radim koliko znam. Tako da, a to je plod, evo, prvo moje tvrdoglavosti, a drugo ogromne želje za učenjem. Ja volim učiti od uvijek, volim učiti od uvijek, jako puno čitam i ako me ljudi nešto zanima, neće me zaustaviti ništa, dok ne savladam znanje. Tako da evo, što se tiče samih protokola, na kraju razumeći da ključ oporavka od svih stanja i bolesti zapravo leži u našoj prehrani. I onda promatrajući, malo čitajući starije medicinske knjige, službene medicine koje mogu naći, i koje sam uspjela naći, skupljam ove stare knjige. I tako sam mogla vidjeti da stanje prije, ne znam, 100 godina je bilo potpuno drugačije, prije čak i 60-70 godina, da većina ovih bolesti uopće nije spominjana igdje, niti da su postojale. Kao što autizam prije masovnog procjepljivanja postojao je na ne znam koliko milijuna djece. Zovite, danas je činjenica da je jedno na 30 djece, čini mi se po službenoj statistici, iako u Splitu se rodila se nekakva studija gdje se došlo na kraju do zaključka da jedno na 5 djece ima neku vrstu poremećaja. A to nije, znači to se nije dogodilo u 1000 godina, ljudi, nego u 60 godina, u 50 godina, što znači da smo u debelim problemima, ja? Naše buduće generacije su u debelim problemima ako mi ne krenemo nešto mijenjati. I onda ono što sam radila jest da sam prvo pokušala razumjeti gdje je ova točka loma. Znači što je točno dovelo, jer nije baš tako jednostavno. Nije baš tako jednostavno. Nažalost, u ovih zadnjih 100-150 godina toliko smo napravili greški u samom liječenju ljudi i toliko službena medicina je na samom početku bila u povojima, radeći ogromne greške na štetu praktički cijelog čovječanstva, što na kraju se provuklo kroz
sljedeća generacija, i ove stvari se prenose generacijski, tako da mi danas trpimo posljedice uz nove otrove, novo sve, činjenicu da smo, eto, zaboravili se hraniti, da je netko, znate kako ove dezinformacije krenu? Tamo neki mladi nadobudni doktor, padne mu na pamet biti poznati slovan na TikToku i onda napiše: ja sam doktor ne znam ti čega i voće je štetno za ljudsko zdravlje, nemojte jesti voće. I ovaj doktor ima 2 milijuna nekakvih pratitelja, ne znam ti čega, sponzoruša, nemam pojma čega. Međutim, to se onda s ovim današnjim ekranima proširi brzinom munje. I za 3 dana 15 milijuna ljudi je steklo uvjerenje da voće je štetno za zdravlje, da glukoza iz voća, ne znam, na kvari zube, oštećuje sve organe i uzrokuje dijabetes. Što je potpuno, i takve lažne informacije su zbog masovnih medija i zbog industrija kojima to ide na ruku. Tko, ako malo zagrebete dublje, tko ima korist od toga da se ljude počelo dezinformirati da voće je štetno za naše zdravlje? Koje industrije? Ajde, probajte sjesti pa malo razmisliti. Koje industrije su se proslavile u zadnjih 60 godina i nemam pojma šta sve ne, kojima voće ide na živce i koji ne žele da jedete voće, već žele da srotite kod njih na burgere na 3 kata. Razumijete, sve to igra ovih velikih kojima na zadnjem mjestu su ljudski životi. Na prvom mjestu je novac. I tako je sve krenulo. Nažalost, sva zla na ovom svijetu kreću od ove točke, moć i bogatstvo. A to je, no, u principu ono što bi nam trebalo biti na zadnjem mjestu. Znači, kako se oporavljamo? Protokoli su dizajnirani na način da krećemo polako. Tako da u Izgubljeno znanje 1, to je knjiga u kojoj sam na jedan način krenula od početka objašnjavati svoj rad i gdje imate dosta detaljno objašnjenu prehranu. Također na YouTube kanalu koji sada slušate, čini mi se da sam napravila bar 4 videa na ovu temu gdje dosta jednostavno i jasno objašnjavam naš režim prehrane. Jer naš režim prehrane se razlikuje od svih mogućih dijeta na ovom svijetu. Mi nismo ni vegani, ni vegetarijanci, niti pripadamo mesožderima, niti ne pripadamo niti jednom pravcu. Već ono što mi radimo jest da laganom redukcijom štetnih namirnica i onoga što znamo da moramo na jedan način eliminirati da bi potakli detoksikaciju tijela, krećemo preko također razina i polako uvoditi ovaj režim u svoj život. Prvi zadatak koji imamo i naglasak koji smo stavili u ove protokole je oporavak jetre. Za razliku od službene medicine koja smatra ljudski mozak centrom ljudskog tijela, čak srce možda je drugi organ po važnosti, kod nas je jetra. Zato što je činjenica da mi ljudi živimo dokle nam god radi jetra. Jer jetra je to koja čini zapravo da svi ostali organi mogu raditi ispravno. Ako jetra vam je disfunkcionalna, ako nije rodno sposobna, ako je zatrpana sa svakakvim smećem kojega se jadna ne može osloboditi, 21. stoljeće, Bog nije imao u planu da se nakrcavamo živom aluminijem i ostalim teškim metalima, nije imao u vidu da ćemo mi jednom pametnjakovići u sebe ubrizgavati koluđaci metale koje uzimamo odakle. I tako da mi nemamo sustave koji bi učinkovito eliminirali ove tvari iz našeg tijela. Kao što ne možete očekivati da, ne znam, popijete zmijski otrov i da vam neće se ništa dogoditi. A hoće, ja? Jer nismo dizajnirani za unijeti u sebe 3 deca zmijskog otrova. Jednostavno nismo. Ja? Mi smo ljudi, eto, moramo poštivati zakone prema kojima smo napravljeni. Tako da,
Oporavljamo se polako, jer ono što radimo jest da u prvom redu se rješavamo od ovih dodatnih masnoća i malo po malo ih izbacujemo van prehrane, s čime zaustavljamo ovo prekomjerno lučenje adrenalina. Zatim uvodimo voće i hladno prešane cjeđene sokove voćne, dajući tijelu priliku za popravak nereda. Pogotovo dijabetes 2 po iskustvu, doslovno nam treba 2 mjeseca, 3 mjeseca da potpuno nestane i da se oporavi ova neravnoteža uzimanja glikogena, ulaska glikogena u stanice. Čim vi maknete masnoće iz prehrane, treba jedno vrijeme dok masnoće se očiste iz krvi, nije to da ide preko noći. Bez obzira što vi eliminirate masnoće, treba jedno vrijeme da tijelo sve te rezerve izbaci vani. Tako da u prosjeku kroz 2-3 mjeseca inzulinske rezistencije, dijabetes 2, da nestane potpuno, a imamo i već poprilično lijep broj potpuno oporavljenih tipa 1, koji je po službenoj medicini neizlječiv. Ali evo nekim čudom kod nas jest. Tako da nije čudom, nego je stvar toga da razumijemo. Kad vi razumijete, već 50% posla ste napravili. Drugih 50% je malo uloženog truda, malo promjeno i ide to. Tako da, ono što bi ja naglasila, što je jako izrazito važno kada radite protokole, jest da morate razumjeti da naša tijela ne vole nagle pokrete. Nismo stvoreni za to da radimo bilo što naglo. Tako da i kada mijenjamo životni stil i kada mijenjamo prehrambene navike, inače mi u pravilu to radimo kroz cijeli 1 mjesec. Znači, polako krenete izbacivati namirnice koje za vrijeme protokola neće imati mjesto u vašem režimu prehrane. Za početak, recimo, odreknemo se sireva i par dana jedemo hranu, a da ne uključujemo nikakve vrste sireva, malo pomalo izbacujemo životinjske proizvode tipa kravlje mlijeko zamijenimo kokosovim, bademovim ili zobenim mlijekom ili koje god želite, biljno i tako. Umjesto donata i krafni za doručak, krafena, ne znam, i ovih kroasana i tako, zamijenimo ih sa zdravim pahuljicama, zobenim i tako, malo po malo krenemo jelo po jelo mijenjati. Ono što učimo također jest da veliki razmak između obroka također nije nešto što naša tijela vole, jer ako ne osiguramo unos glukoze koji je redovan, to je u prosjeku svakih, ne znam, 3 do 4 sata, za one koji trpe od poremećaja rada nadbubrežnih žlijezda, to je i 2 do 2,5 sata. Ako vi preskočete obroke ili preskočete među obroke, tjerate opet nadbubrežne žlijezde da luče ogromne količine adrenalina. Tako da pazimo na ovo, naša prehrana na protokolu je vrlo, vrlo bogata, sastoji se od 3 glavna obroka i 2 međuobroka uz dodatne hladno prešane sokove između svega ovoga. Znači, ne smije se dogoditi da, ne znam, ljudi krenu sa protokolom i sada, evo, da bi imali što bolje rezultate, dnevno pojedu bananu, jabuku i popiju 2 soka. I evo ja sam na protokolu. Ali to nije protokol, ja? To nije ono što radimo. Tijelo ne voli nikakve nagle promjene, ne voli, jer kada vi tijelo ostavite, to je problem svih ovih nekih dijeta, full restriktivnih, jer kada vi tijelo naglo ostavite bez nutrijenata na koje je tijelo naviklo do tada, ako je tijelo naviknuto na visoki unos masnoća, vi odjednom to prekinete doslovno 24 sata, što se događa? Tijelo ne razumije da vi niste oteti i da vas netko nije ostavio u sred Sahare vezanog za nekakav kaktus. Razumijete? Tijelo nije inteligentno na taj način da može prepoznati situaciju pa reći aha, moj vlasnik otišao na dijetu, ok, je, ono, neću paliti alarme. Ne, kada vi naglo se odlučite na nekakav strogi režim prehrane, tijelo doslovno misli da taj tren se dogodio nekakav smak svijeta, da smo ostali bez hrane, popali sve alarme, a kad se popale sve alarme, krenu su tijelu uključivati sustavi za preživljavanje. I onda dobijete kontraefekt. Umjesto da krenete sa detoksikacijom, sve se zatvori.
I sve se zacemento, sve prestane sa rodom da vi ne bi umrli. Tijelo ne može, ne vidi ovu razliku između toga, između dijete i toga da možda ste evo negdje ostali, nažalost, bez ikakve mogućnosti da dođete do hrane. Zato radimo sve polako. Znači, tijekom mjesec, prvog mjesec, prvih mjesec dana, jednu po jednu namirnicu mijenjamo sa zdravom varijantom ili potpuno izbacujemo iz prehrane, ovisno o tome kako smo se hranili prije. I pa imali smo članova na protokolu koji relativno su se zdravo hranili, ali imali su lošu naviku ispijanja 2 litre Coca-Cola dnevno. I zdravlje su sistime, ok, jetra može podnijeti takav pritisak i toliki unos otrova i godinu dana, i 2 godine, i 3 godine će zalječivati štetu, ali 4. godinu više ne može. 5. godinu pokrene raditi samo na 50%, 6. godinu 2 litre Coca-Cola dnevno, jetra krene raditi samo na 20%, pogasi većinu funkcija. Što se dogodi? Ode sve nizbrdo. I onda ovi članovi kada bi došli i shvatili da u principu su si uništili zdravlje sa 2 litre kole dnevno, prestali bi je piti, što u roku od mjesec dana potpuno ovi novi ljudi. To je nevjerojatno uopće za gledati. Prođite malo iskustva u grupi, a ja ne znam, mi smo zadnji sigurno zadnjih 3 godine preko 12.000 svjedočanstava oporavaka da smo ih evo, imali priliku skupiti, a to je valjda 5% od onoga što zapravo posjedujemo. Dobro, a što radimo? Ništa. Sve što ja radim jest da vraćam na jedan način stvarno izgubljeno znanje. Naše su bake i djedovi razumijeli što znači zdravo se hraniti. I nisu imali nikakvih problema. Mislim, kad netko kaže, aha, ljudi u to vrijeme su umirali, djeca su umirala, tipa od peterorođene djece u obitelji preživilo bi jedno, ma dajte, ne pričajte gluposti. Iz sela iz kojeg dolazi moja mama, evo obitelj sa, ne znam, 13 djece, svih 13 je preživjelo, danas su odrasli ljudi, uspješni, nema pojma šta, niko nije umro. A kako su se hranili? So, jelo se ono što se imalo, ali nije se jelo u McDonald'sa. Tako da možemo vidjeti što je pravi uzrok, svih ovih problema u koje smo upali. Zatim, kada smo uspjeli prehranu dovesti u red, ovisno o protokolu koji radite i razini koja vam piše u protokolu, neke su razine, neki su protokoli dosta nježniji, ovisno ako nemate neko stanje koje je toliko opasno vam po zdravlje i samo želite mrvicu se dotjerati, razina 4 je sasvim okej. Ako baš patite od zdravstvenog stanja koje vam ugrožava život, onda idemo na razinu 5 i radimo jednu restriktivniju prehranu sve do trena dok se ne oporavimo. Mnogi ljudi me pitaju što kada se oporavimo i što kada nalazi pokažu da smo potpuno zdravi, da li ćemo morati ovako živjeti cijeli život. To je čudo jedno, svi plaču za tim donatima cijelo vrijeme. Ja? Ljudi će i pristati zato što su smrtno bolesni promijeniti prehranu, ali podsvjesno si govoreći čekaj kad ovo sve završi, kad ozdravim, moći ću se vratiti i živjeti onako kako sam živio prije. Samo izdrži. Moja ideja je bila da kada savladate jednom znanje i kada naučite što znači hraniti se zdravo, da se više ne dogodi da ikada budete poželjeli se vratiti na stari režim prehrane. Kad vi jednom razumijete da nešto nije u redu i da je nešto za vas otrovno i da sve što vam može donijeti u životu je problemi, više nećete kročiti tom stazom. Možemo se opeći jednom, ali onaj koji namjerno ostaje u vatri, a onda nije ni zaslužio ništa drugo nego da bude bolestan. I to je to, kako sijemo, tako i žanjemo. Uglavnom, nakon što ste savladali prehranu i popeli se na svoju razinu, onda polako počinjemo uvoditi nekakve dodatke. Vi kad pogledate protokol, padnete u nesvijest, jer tamo vidite napisanih nekakvih 20 dodataka prehrani. Prvo što krenete računati jest na koliko će vam novca trebati za sve to kupiti i jedan dio ljudi već otpadne na ovom dijelu i odluče se ne roditi protokol bez da su razumjeli na koji način protokol se rodi. Protokol se rodi po razinama, znači vi 2. mjesec protokola uvodite samo osnovnu suplementaciju. Iako u vašem protokolu su navedeni svi dodaci koji su isključivo za vaše stanje
i koje ćete s vremenom dodavati, ali to ne znači da sve morate kupiti i dodati prvi mjesec. Ne ide to tako. Tako da i sa dodocima prehrane morate razumjeti da vama se čini ovako, pošto mi smo naviknuti da u ljekarnama imamo za kupiti vitamin C, cink, i da su to nekakvi dodoci prehrani za koje blage veze niko nema, djeluju li ne djeluju li, ali tu i tamo je dobro ih uvesti i veze nemamo zašto na tim kutijama piše da trebamo uzeti dvije kapsule dnevno, iz kojeg razloga bi bile dvije kapsule, zašto ne četiri ili zašto ne šest ili zašto ne jedna. Ništa od ovoga ne znamo, ja, nego onako pročitamo upute, aha, sad ćemo mi to tako, ako postavimo pitanje zašto, čujete u glavi onaj mali glas, a nisi završio medicinu i bolje da se pedne petljaš gdje ti nije mjesto. Ti imao da slijediš upute, slijedite upute. Tako da, no, zabranjeno je i pitati zašto. A pa, ja sam prošla u barijeru i postavila zašto koje je odjeknulo cijelim svijetom. I nakon toga više nitko nije mogao me spriječiti da učim, tako da ja znam zašto piše dvije kapsule na kutijama, zato što su to regulative koje su različite u svakoj zemlji. Nećete vjerovati, dok recimo u našoj zemlji je neko regularno tijelo odlučilo da na kutijama vitamina C mora pisati dvije kapsule dnevno, u susjednoj zemlji piše šest. A onda preko oceanskoj zemlji piše, ne znam, osam na istoj kutiji. Dok u nekim drugim zemljama ono je zabranjeno uopće uzimati taj dodatak prehrani, razumijete? Nigdje nema nikakve logike na ovom svijetu. Nikakve. I ako biste pošli pitati sva ta tijela u svim tim zemljama na koji način su donijeli svoje odluke, da vam pokažu neke studije ili po čemu su donijeli odluku, brate, ovi da mogu dvije kapsule dnevno, a u, ne znam, susjednoj, u Njemačkoj, recimo, može šest. Kako može biti tako? Ili iz kojeg razloga klorov dioksid kod nas se tjerao ljude da se potpisuje papir protiv mene da trujem svoju vlastitu djecu, moju djecu koja su odlikaši u školama i apsolutno prekrasna djeca koja, evo, 10 godina već da mama im radi protokole i da su apsolutno zdravi. Međutim, evo, iz nekog razloga, dok u Konzuma u Njemačkoj na policama zdrave hrane možete kupiti klorov dioksid i koristiti kući kako god vas je volja. Iz kojeg razloga to ljudi rade? Zašto? Razumijete, mislim, to do mene to bude toliko smiješno. Svi nije smiješno, nego je tragično, ali znate kako se kože. Sve se, brate, vroti, sve se kata, sve dođe na naplatu, tako da, evo. Ja samo mogu reći, sretno vam bilo. I tako da imamo puno tih stvari koje, ja kad sam krenula učiti, kad sam vidjela sve ove kontradiktorne stvari, kako po različitim zemljama, nisam vidjela da nigdje nema nikakvog smisla. A zanimala me istina, i evo, i onda tako nekako sam i došla do svega ovoga što danas radimo, i što, gdje možete vidjeti rezultate, jer ako neko radi dobro, onda će to i rezultati govoriti o njegovom radu. Kada krenete uvoditi dodatke, dodatke uvodimo od osnovnih dodataka. Znači, ne uvodite 15 različitih dodataka prehrani odjednom, nego također ne stresirate tijelo i uvodite se polako, krenuši od cinka, C vitamina, magnezija, selena. To su četiri osnovna dodatka s kojima krećemo drugi mjesec protokola. U popodnevnim satima za vrijeme obroka polako uvodite B12, metilfolat, D3, eventualno EPA-DHA ako vam je u protokolu, i tako. I onda pričekate jedno dva tjedna, polako uvodite matičnjak, sladić, lizin. I sada, ako ovisno o protokolima, neki protokoli recimo za bipolarni, šizofrenije, depresije, imaju malo i ovih dodataka prirodnih protiv depresije, bipolarnog i šizofrenije, poput 5-HTP, ove dodataka od grifonije i tako, onda možete uvesti i to. Ako ne, to je sve što uvodite drugi mjesec. Treći mjesec, sve od dodataka što vam ide po protokolima je jod, a to vam je
Pravila su vam napisana ispod nabrojanih svih dodataka u protokolu. Tako da to bi također trebalo pročitati. Treći mjesec uvodite po pravilima samo jod i zadržite osnovne dodatke. Čak i četvrti mjesec možete ostati samo na ovim par osnovnih dodataka i jodu. Nigdje mi ne rodimo jedan sprint. Ne? Protokol je maraton i protokol je način života. Jer jednom kada vi razumijete kako se ispravno hraniti, što je potrebno našim tijelima da bi imali optimalno zdravlje, kad jednom to naučite, ja se nadam da ćete to zadržati za cijeli život ili nema smisla, jer morate razumijeti da bez obzira na lošu prehranu i tako imamo i patogene koji su se radi naše loše prehrane i svog ovog silnog trovanja zadnjih 60 godina mutirali do te mjere da su postali čudovišta. Epstein-Barr je od jednog soja u 60 godina prešao na 60 sojeva. Svaki od tih sojeva ima različite postavke i može roditi različitu štetu u našim tijelima. I onda ljudi ne razumiju da, bez obzira što vi ste došli na protokol sa jednim ili dva soja koji su vam napravili problem i određenu vrstu stanja ili bolesti, to ne znači da za godinu dana, za 2 godine, za 3 godine nećete možda ući u jednu vezu i od partnera naslijediti treći soj koji niste imali do tada. Riješite se ova dva, dobijete treći, možda još gadniji. Onda ljudi znaju nakon, ne znam, 3-4 godine od protokola, vrate se normalnim životima, nastave sa prehranom koju su, sa načinom prehrane od prije, ostave malo cijeđenih sokova, voća i tako, nađu si nove partnere, uđu u novu vezu, podijele patogene s tim partnerom ili možete ih dobiti u običnom trgovačkom centru. Niko ne kaže, dovoljno je da ne operete ruke nakon što ste pošli u shopping. Evo se vrate sa nekom vrstom karcinoma. Ha pa da, ajte, postoje sojevi koji, nažalost, pretvaraju se u vječne stanice. Nitko od nas nije zaštićen. Svatko od nas ga može uhvatiti u bilo kojem trenutku i u neke su vrste toliko djeluju brzo da u roku 3 mjeseca već su se pretvorili, metastazirali i tako imamo sad te sojeve koji su nevjerojatno agresivni. I nitko nije od ovog pošteđen, ali što će vas zaštititi? Zaštititi će vas čista tijela. U čistim tijelima da ne znam kakvu vrstu soja ulovite, oni ne mogu roditi infekciju. Jer da bi patogen se u našim tijelima krenuo roditi probleme, mora biti zadovoljeno par uvjeta. Mora vam tijelo sadržavati određenu količinu otrova, prehrana vam mora biti slaba nutrijentima i organi vam moraju biti na pola radne sposobnosti ili manje. Tek u takvoj situaciji kad su zadovoljeni svi ovi uvjeti, to je podloga za razvoj bolesti. Ako vi imate čisto tijelo, ako se hranite zdravo, ako se bavite nekakvim sportom ili bar malo se rekreirate, tipa pođete prošetati, tako ne živite samo na kauču ili trosjedu ili ne znam, nemate se čega bojati, da ne znam što ulovite, neće vam ništa biti i možete biti nositelji ovih sojeva do 130. A da nikad se ne aktiviraju u vašim tijelima, i da jednom kad vas gospodin pozove u nebo da ovi ostanu u pokopaniju, razumijete? Tako da sve ovisi o, zapravo i sa ovim patogeni su ograničeni sa našim načinom i stilom života. Čak i njih okujete ako pazite kako živite. Obećala sam jedan video napraviti o duhovnoj stvarnosti, tako da mogu stvarno usporediti sa duhovnim svijetom. U duhovnom svijetu pravila su potpuno jednaka. Kad bih svoj protokol koji je za fizičku stvarnost zamijenila jednim protokolom koji je za duhovnu stvarnost, ne bi bilo apsolutno nikakve razlike, vjerujte mi. Tako da dok u ovom fizičkom svijetu imamo patogene poput virusa, bakterija, gljivica i tako i ostalih, u duhovnom svijetu imamo što? Zločeste duhove koji djeluju na više manje isti način. Pravila koje u duhovnom svijetu vrijede je također čist duh, ovi se mogu slikati, ne mogu napraviti problem čovjeku koji je čist.
Ali ako se zaprljote, otvorote se također da bi imali nad sobom demonski utjecaj, potrebno je zadovoljiti uvjete da bi se nad vama razvio nekakav demonski utjecaj. Kao što za infekciju patogenom moraju biti zadovoljeni na fizičkoj razini uvjeti. I to je cijela filozofija, u principu je vrlo jednostavna. I na jednoj i na drugoj strani pravila su vrlo jednostavna. Ako poštujete pravila, nemate se čega bojati. Ni na ovom, ni na drugom svijetu. Dobro, uglavnom, kada uvodimo znači dodatke, postoje pravila. Nakon joda i nije problem, možete vi jednu fazu za koju sam ja odredila mjesec dana, možete vi produžiti na 2 mjeseca. Neće vam ništa biti, iako nije dobro ni da rodimo presporo. Neki ljudi znaju ostati na trećoj fazi uvođenju joda u cijeli godinu dana. Opet nisam baš ni zato da se rodi presporo. Ostati 2 mjeseca možete slobodno, ali godinu dana malo ipak previše. Nakon toga idemo sa antiparazitnim programom, već vam je tijelo spremno na malo snažnije čišćenje. I onda se krenemo obračunavati sa ovim nesrećama koje su napravile problem. Već tada tijelo će vam biti dovoljno osnaženo da možete podnijeti jedan snažniji ritam. Nakon toga, u skladu sa antiparazitnim programom, uvodimo i detoksikaciju teških metala. Zašto? Mnogi ljudi također krenu odmah na samom početku protokola roditi detoksikaciju teških metala uvjereni da teški metali su apsolutno odgovorni za sve. Jesu za puno toga, ali nisu ekipa za sve. A u ostalom, dokle god masnoće su vam i prekomjerne masnoće dio prehrane, kakve god protokole za kelociju ili za vađenje teških metala iz tijela koristili, neće imati apsolutno nikakvog učinka. Masnoće su ljepljive i dokle god imate povećanu razinu masnoća u krvi, što se događa? Ako vi probate detoksirati nešto iz tijela i sada unesete jedan prirodni mineral poput zeolita koji ima ovu privlačeću moć i može na sebe okačiti teški metal. Zeolit ima problem eliminirati metal iz krvi. Jer ako vam je krv ljepljiva i puna masnoća, zeolitna čestica se zalijepi za te masnoće i ne ide nigdje ekipa. Možete dobiti puno veći problem, jer onda, s obzirom da jadna jetra je filter, sve je to prisiljena usisati u sebe da bi očistila krvi, da bi spriječila da se dogodi oštećenje srca, da ne bi ove svi otrovi uletili vam u srce i napravili zastoj srca. Ona to sve jadna skuplja unutar sebe, pohranjuje unutar sebe, štiteći na živote i onda malo po malo prestaje roditi. Tako da kad nešto rodimo, moramo razumjeti što rodimo. Zato sam odredila jasno protokole i stavila jasna pravila. Cijelo vrijeme govoreći, snimajući videa, pišući u grupi, jer vi novi kad dođete, toliko budete zbunjeni, toliko izbombardirani sa puno informacija odjednom, da razumijem da se pogubite. Međutim, kao i sve ostalo, protokol je nešto što usavršavate vježbom. Iz početka prvih mjesec, dva budete malo zbunjeni, treba vam dok uhvatite ritam. Znači, nakon 3-4 mjeseca vi ste spremni tehnički postati drugo ja i voditi druge. Nije nikakva filozofija, niti je kvantna fizika. Treba, sve što vam treba je malo vježbe. Malo ćete nekada pogriješiti, učit ćete u Herx reakciju pa ćete razumjeti što znači Herx reakcija i kako se držati izvan Herx reakcije. Sve ove stvari vi morate probati da biste na kraju ovladali protokol, kao i sve ostalo. Kada dobijete nekakav novi posao, a pa za očekivati je da ćete napraviti par grešaka iz početka dok ne savladate posao i dok kasnije ne budete mogli biti šef drugima. To tako ide, tako i s protokolima. Nakon jednog kratkog vremena i malo vježbe, usavršite ih do te mjere da vam bude smiješno sva pitanja koja ste imali na početku, onda se smijete pišući tamo meni: joj moja Helena, tek sad razumijemo koliko ti je teško ponavljati cijelo vrijeme i kako u biti, bez obzira što vas ja vodim kroz protokole što sam ih pisala, ja ne mogu ovo znanje uliti u vas na umjetan način. Postoje stvari koje vi jednostavno ćete morati proći sami. Morat ćete proći sami, nema druge. Ali na kraju budete jako zadovoljni.
Jer kada postignete uspjeh, to nije nešto što pripisujete meni, već stvarno možete biti ponosni i zadovoljni jer oporavak koji postignete, postignete na temelju svog truda. Ja vam dam možda smjernice i to je cijeli dio mog posla, ali vi ste ti koji postignete oporavak. Nije vas, ne znam, izliječila tamo neka Helena Šlahter iz ne znam ti odakle, koliko je, nego vi sami. Samo ste dobili smjernice i vaš trud je onaj koji vas je doveo do oporavka i to je divna stvar posla koji ja radim. Moj posao je prenositi informacije. Ja sam samo prenosnik informacija i ništa drugo. Nemam nikakvih drugih zasluga. Sve ostalo je gospodinova zasluga u velikoj mjeri. Vjerujte mi da, s obzirom da ovo radim jako dugo vremena, kada vidim neko svjedočanstva i na kraju krajeva ljudi rade nalaze, tako da mogu vidjeti tijek oporavka, mogu vidjeti stvarno da se radi o nadnaravnim oporavcima, jer to čak ni moji protokoli nisu toliko dobri da mogu skinuti nekome metastazirani karcinom od glave do pete u roku do 2 mjeseca. Ali evo, imamo i takvih iskustava i takvih svjedočanstava i takvih oporavaka što stvarno mogu zahvaliti se gospodinu, jer gospodin očito se voli igrati doktora preko protokola, tako da mnogi od vas niste ni svjesni da dobijete zapravo čudesne oporavke. A ostali dobiju nagradu za trud, tako da za sad, evo, do sad se stvarno nije dogodilo da netko je bio uporan i radio protokole ukoliko u kakvim god problemima bio, a da na kraju nije se oporavio i da nije ozdravio. Nekad je potrebno vremena, gledajte koliko vremena, razmjerno koliko dugo ste bili bolesni. A to također vrijedi što je zanimljivo i za duhovni svijet. Virusi imaju sposobnost ukopavanja u ljudska tkiva, kao što demoni imaju sposobnost ukopavanja na razini duha. Iba kada netko, tek vi kada usišete jedan virus gripe, evo za primjer, i ako krenete koristiti ove antiviralne stvarčice odmah, ubacite C vitamin, cink, malo mače kondže i tako, kad baš zaradite virus gripe, s koliko u roku 24 sata budete slobodni. Ja. Međutim, ako se dogodi da usišete Epstein-Barr i da niste ni skužili i on tu stoji, leži, ukopava se, infiltrirao, radi polako, malo po malo ulazi u fazu mononukleoze, infektivne faze, zauzima organe tkiva i to je proces koji se događa 20-30 godina. Kad se očituje prema vani, e tek onda ste u debelim problemima. I onda, ovisno kad je ušao, a ovisno o tome ovisi koliko vremena će vam trebati da ga protokolom riješite. Ako vi nosite zarazu 20, 30, neki 40 godina, a ne možete očekivati da ćete u 2 mjeseca uspjeti riješiti tako nešto. Također, kada govorimo o duhovnom smislu, ako nosite posjednuće, opsjednuće i tako to, i bačena je na vas kletva dok ste bili beba, dijete ili tako, i kad to eksplodira prema vani, većinom zato što ste odlučili ući u vjeru, primiti sakramente i tako, ne možete očekivati da će biti riješeno ni kroz mjesec, ni kroz 2. Potrebno će biti vrijeme. U razmjerno kada ste bili, kada ste fasovali po Dubrovački. Tako da sve ima svoje, evo, sve ima, sve i duhovan život i duhovan svijet i fizički svijet imaju svoje zakonitosti kojima je već netko autor i koji ih je napravio takvima i to je nepromjenjivo. Tako da ono što je naš zadatak je otkrivati ljepotu ovih zakonitosti i krenuti živjeti po njima, jer to je točka oporavka i to je naš posao kao čovječanstva. Međutim, mi možemo vidjeti da u svim sferama smo zakazali. U svim područjima smo otišli potpunim stranputicama. I onda sve što vidite su ovi veliki brendovi. Ja ih sada, evo, dok ovo govorim, vidim na zidu sve moguće ove brendove. Razumijete? Eto, da razumijete kako se to dogodilo na kraju. Evo, novac, moć, pohlepa i činjenica da se ljudski život stavljao na zadnje mjesto na ljestvici prioriteta na kugli zemaljskoj nas je svih doveo do točke u kojoj jesmo. Evo. Dobro, nadam se da ste pomalo razumjeli. Ako imate dodatnih pitanja kad objavim video u grupi, slobodno ih postavite ispod pa ću odgovoriti.
Pravila su jasna, protokoli se rode polako, ne žurimo se nigdje, razvijamo malo i kreposti za vrijeme roda protokola, istrpljenje, odricanje i tako, disciplinu. Mnogim ljudima fali u životu discipline i to je ono što vas je dovelo do stanja bolesti. Ja uvijek govorim vi, ma vjerujte mi, ja nisam ništa apsolutno drugačija od vas, u ničemu. I ja također sam, bez obzira što sam autor protokola, sam uvijek u borbama i uvijek isto tako moram razmišljati i što ću jesti. I kad sam puno vani, evo isto tako se borim s time da održim si prehranu zdravom i borim se sa užasno puno stresa u životu i s adrenalinom koji non stop mi jurca, ali evo takav mi je život i posao i tako gospodin je htio. Razumijete, nisam ništa drugačije. Ja kada se obraćam vama, ne obraćam se, ne uzdižem se iznad vas, već i na jedan način sama sebi držim lekciju dok držim vama. Jer ja sam potrebna čuti baš ovo s vremena na vrijeme, tako da mogu ravnati i svoje staze, ne samo pomagati vama da ravnate staze. Dobro, ekipa, vidimo se u grupi. Ako imate još kakvih dodatnih pitanja, budite slobodni postaviti ispod samog videa i nadam se da ćete slušati. Ja? Jer, iako, evo, povlačim ono što sam rekla, da protokole započinjemo prehranom, započinjemo slušanjem, jer ovo slušanje je tehnički vaš početak protokola. Kad razumijete, već 50% ste napravili, a onda ostalih 50% je rad samog protokola. Vidimo se u grupi.